Dubrovnik i okolicu zatresao jači, ali na svu sreću kratak potres. Vlada najavila otvaranje ugostiteljskih taraca i teretana. Županijski stožer za jug traži produženje mjera. Nakon 8 utakmica reprezentacije na rasporedu su klubske obveze. Jugaše očekuju 4 izrazito zahtjevne utakmice Lige prvaka u 4 dana. Dobar vam dan, dragi gledatelji, na početku vijesti Libertas televizije. Sinoć nas je sve dobro prodrmao potres magnitude 4,1 po Richteru s epicentrom 20 km sjeverozapadno od grada. Nikome to nije drago, budući da znamo da smo potresom najugroženije područje u zemlji. Iva Vukšić. Jučer navečer u 23 sata i 7 minuta na krajnjem jugu Hrvatske seizmiološka služba zabilježila je potres na dubini od 5 km. Bilježili su prilično jak potres s epicentrom kod mjesta Poljice Popovo 20 km sjeverozapadno od Dubrovnika. Magnituda tog potresa iznosila je 4,1 po Richteru, a intenzitet u epicentru je bio 5. stupnja europske makroseizmičke skale. Potres se osjetio na širem epicentralnom području. Jesam, 11.03, treso je krevet i budila muža. Ja brže bolje skočila, pripremila robu, ja kako budem pobjegla da imam... Jel vi snimate? Ajme, dobro, ma snimajte. Već sam bila na... I tako uplašila sam se, pošto znam da je ovo naše područje jako trusno, onda sam mislila gotovo je. Pa sam se malo pomolila Bogu i riješila što bude, neka bude. Eto toliko, što više. Jesam, u 11 nešto. Je li jak bio? Pa onako, meni se čini da nije puno, ali na 4,1. I seizmološke službe kažu kako prate pojačanu seizmičku aktivnost na širem području, kao i na cijelom području Republike Hrvatske. Vjerojatno se većina građana sjeća, bio je onaj katastrofalni potres u Crnoj Gori. To je nešto znači što rasjedi na vašem području mogu osloboditi i to je nažalost nešto što se može dogoditi. Nadajmo se da se neće, nadajmo se da u našoj generaciji toga bit neće, ali velim nije nažalost isključeno. Jesam. Jel ste jako osjetili? Pa onako, ništa baš posebno. Onda nije vas ništa uznemirilo. Ali ja sam i crtata, nisam ja ovdje sam jače osjetio nego crtata. Ne, ja sam bio, ratnik sam bio 6 godina. Ne može vama potres ništa, ali osjetili ste ga. Kako ne, bogati, drmalo je dobro. 11.5 čini mi se. Seizmolog Tomislav Fiket rekao je da se može očekivati još potresa od kojih mogu neki biti jači nego što je bio jučerašnji. Vidimo da je aktivnost pojačana, znači potresi su inače na našem području nešto što se događa. U zadnje vrijeme imamo malo jača podrhtavanja nego što smo inače navikli. Inače, ovakvih potresa je bilo i prije, teško je predvidjeti bilo što, moguće je da bude jačih podrhtavanja, moguće da ne bude više podrhtavanja. Potres je prirodna pojava koja se nažalost ne može predvidjeti. Znamo koja su područja trusna i koliko jak potres se na njima može očekivati. Pitanje nije hoće li se, već kada će se dogoditi. Na današnjoj sjednici gradskog vijeća bilo je prepucavanja i igrokaza. Izglasan je prostorni plan uređenja grada Dubrovnika, a tema su bili POS stanovi. Predzadnja sjednica gradskog vijeća u ovom sazivu pretresla je dosta toga, a nenajavljeno je ubačeni prijedlog odluke o donošenju izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada Dubrovnika, koji su svi prihvatili osim Nikše Selmanija iz stranke Srđe grad. Nije nedostajalo ni zabavnog sadržaja. O približavanju izbora bilo je riječ u više navrata, pa je tako oporba optužila gradonačelnika da je dio projekata ostavio za ove dane. U ime toga, u ime HNS-a vam želim dati jedan poklon vama i gospodaru Potrebici koji će vam sad vjerojatno biti najpotrebniji. To su nožice za rezanje novih hrpci, za projekata koje su napravljeni prije dvije. Vjerojatno sad očekujemo da će se opet na pobrežju graditi onaj kamen temeljac za autoput. Vjerojatno ćete vi otvarati most, možda i zidine budete otvarali. Evo, pa ja ću vam po jedan. Evo, hvala. Vladajući su spremno prihvatili poklon.
hvala vam. Uistinu pokušat ću na sva gradilišta, a vidimo da ovdje imamo 52 projekta, a u još 4 godine će ih biti puno i više. Nosit ću vaše nožice da mi nose uspomenu na vas, obzirom da ne znam hoćete li biti u idućem gradskom vijeću. Kao što je i očekivano, najveća rasprava povela se oko POS-ovih stanova za mlade i mlade obitelji, a prva točka spoticanja bilo je bodovanje stupnja invaliditeta. Ono što je sporno, kako ja to mogu čitati kao edukacijski rehabilitator, to je da djeca sa teškoćama ne vrednuju se na jednak način kao i osobe sa invaliditetom. Dakle, 12 bodova dobiva svako dijete sa poteškoćama u razvoju, no stupnjevanje je u ukupnom zbroju. Jer kada dodate 12 bodova, na 15 osnovnih bodova to je 27 bodova. A u slučaju da se radi, znači, o najvećoj toj kategoriji oštećenja. Raspravljalo se i o problemu koji je, nažalost, tipičan za POS-ove stanove, mogućnost preprodaje ili iznajmljivanja. Kad se stekne vlasništvo, znači kad se kupi stan, kad se napravi kupoprodajni ugovor, mislim da je onda više mi gubimo prava što će taj vlasnik raditi s tim stanom. Onda ga može i zapaliti na kraju krajeva, njegov je, kupio ga. Mi možemo sada karikirati neku situaciju da će tamo doći Bill Gates i preruši se u siromašnog Dubrovčanina i onda uzije nama stan, stat u Mokošcija, ste detne nekretnina i stat tamo. Čekajte ljudi, stanite ljudi i cijepite nas sve i čipirate. Gradonačelnik je u par navrata pozvao na konkretnu raspravu da bi se što bolje usuglasila pravila za postanove za mlade. Dakle, idemo sad konstruktivno. Raspravljati ako treba do ponoći, ali da složimo priču. Jer jedino tako možemo izvući stvari. Rasprava traje već nekoliko sati. Mnogi Pelješćani izgradnjom pristupnih cesta Pelješkom mostu, kako kažu, ostaju zakinuti. Sporna je i betonara koja se nalazi na zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske. Pristupne ceste Pelješkom mostu nekima stvaraju probleme. Između ostalog srušeni su dijelovi vinograda obitelji Rozić. Zbog toga što je postavljena na trasu ceste betonara načelnikova brata. Ta betonara već 7 godina nelegalno posluje na državnoj poljoprivrednoj zemlji bez ikakvih dozvola. Stanovnici su uzeli stvari u svoje ruke, kako u predmetu trgovačko društvo Klakar d.o. Ston korištenje zemljišta u vlasništvu Republike Hrvatske piše, inspekcijskim nadzorom Državnog inspektorata utvrđeno je da trgovačko društvo Klakar d.o. bez odobrenja vlasnika koristi dio ovog zemljišta, a vlasnik je Republika Hrvatska. Vlasnik betonare Zlatko Antunica ne slaže se sa optužbama, no odbija ih službeno komentirati. U posljednja 24 sata u Lijepoj našoj zabilježeno je 544 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U posljednja 24 sata testirano je 6433 osobe. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 2933. Među njima je 790 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga je na respiratoru 70 pacijenata. Preminulo je 12 osoba. U samoizolaciji trenutno je 12.869 ljudi. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 79 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Obrađeno je 348 uzoraka. Izliječeno je 28 osoba. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirana je 41 osoba pozitivna na koronavirus. U samoizolaciji je 1.346 osoba. Na sjednici vlade rečeno je kako se od ponedjeljka ide sa daljnjim popuštanjem mjera. Intencija je da se od 1. ožujka omogući rad ugostiteljskih objekata uz ovo sve što je do sada bilo relaksirano na terasama i na otvorenim prostorima. Omogućit će se održavanje treninga u zatvorenim prostorima, s tim da će tu biti određenih specifičnosti s obzirom na kontakt sportove i kolektivne sportove. U Dubrovniku, Župi i Konavlima zbog porasta broja zaraženih, stolovi, stolice, teretane i tarace ipak će morati pričekati. Mnogi ugostitelji, ali i sportski treneri su se ponadali da bi od ponedjeljka mogli služiti piće na taracama i održavati treninge u zatvorenim prostorima. Svaku mjeru koja ide u cilju pojednostavljavanja treninga i djeci bavljena sportom treba pozdraviti. Ja se nadam da ova razvoj situacije u našoj županiji neće utjecati na tu odluku pa da se
Dubrovnik izuzme iz te odluke. Nadamo se da će biti idućih dana bolja epidemiološka slika i svi skupa očekujemo puno bolje dane vezano za sport, samim time i za treniranje. Pa moje mišljenje je da na ovakvo vrijeme i na ovih 20 stupnjeva mislim da je suludo da se odgađa ikakvo otvaranje, zapravo to jesu terase i svi ne pričamo o otvaranju unutarnjih prostora, tako da svi smo se nadali, veselili, još uvijek postoji neka nada, ali eto, ako se odgodi, morat ćemo slušati kao što smo i do sad. Cebalo se u obraćanju medijima osvrnuo samo na produljivanje mjera što se tiče ugostiteljskih objekata. O zabrani treniranja u zatvorenome nije bilo riječi. Nažalost, epidemiološka situacija na našem području, prvenstveno se to odnosi na područje općine Konavle, općine Župa Dubrovačka i grada Dubrovnika, nije povoljna. Mi smo jutros imali i sjednicu stožera i jedan od zaključaka je da ćemo od nacionalnog stožera zatražiti, odnosno strožu mjeru, odnosno da se terase ugostiteljskih objekata od ponedjeljka 1. ožujka ne otvaraju. Iako ćemo najvjerojatnije pričekati na otvaranje taraca ugostiteljskih objekata, okupljanje ljudi po raznim lokacijama na području grada Dubrovnika se događaju bez obzira na sve. Znamo da je prije nekoliko dana data mogućnost takozvane coffee to go. To je u tom trenutku smo mi kao županijski stožer takvu odluku i pozdravili. Međutim, imamo činjenicu da je epidemiološka situacija u znatnom pogoršanju u proteklih dana i evo apel prema svim stanovnicima da koriste sve ono što im je na raspolagu, međutim da se pridržavaju svih mjera, da izbjegavaju veća grupiranja, veća druženja. Broj zaraženih se uvelike razlikuje u općini Konavle, Župi Dubrovačkoj i gradu Dubrovniku. No zbog njihove povezanosti u svakodnevnom životu nije moguće produljiti mjere samo u općinama. Mi imamo i tu jednu krivulju rasta koja je uzlaznoj putanji. Jednostavno moramo napraviti sve, uložiti jedan dodatni napor da spriječimo rast te krivulje kako bi mogli što s boljom epidemiološkom situacijom ući u ljeto i ono što nam je izuzetno važno, a to je daleko uspješnija turistička sezona od one koje smo imali protekle godine. Dok će Hrvatska od ponedjeljka uživati na taracama ugostiteljskih objekata, stanovnici općine Konavle i Župe Dubrovačke te grada Dubrovnika će se zasad zato morati strpiti. Od danas svim đacima u Konavlima, Župi i gradu nastava je online, osim učenicima završnih razreda srednje škole. Skakanje iz školske u kućnu klupu glavobolje zadaje i đacima i roditeljima. Taman kada su nam se djeca vratila u školske klupe, od danas ponovo škola ide online. Krenuli smo opet online, nije nam to neobično, znali smo što će se događati u ovoj školskoj godini, mogli smo predvidjeti. Navikli smo se, organizirali, evo u tijeku jednog jutra u par sati je sve organizirano, učenici su kod kuće. Klinički psiholog ističe kako je za djecu jako važan osjećaj predvidivosti kako bi imali osjećaj sigurnosti. Djeci su jako važni vršnjaci. Vršnjaci i odlazak u školu im daje osjećaj pripadnosti, osjećaj kohezije. Isto tako im je važno da oni imaju svoje prijatelje s kojima mogu razgovarati, kojima se mogu povjeriti, što sve gube ako je nastava online. Glavni razlog zbog kojeg roditelji više vole tradicionalni način školovanja je taj što kod online nastave oni moraju preuzeti ulogu učitelja. O tome kako moraju ostaviti svoje obaveze i posvetiti se djeci te im pomoći u procesu obrazovanja. Mislim da je to jako veliki problem. Ja sam umirovljena učiteljica i to nije prava škola. Kako je sada roditelj? Jako teško. Imam kćer koja ima djecu u 3. i 4. razredu, koja je jutros pošla na posao. Kako će ta djeca učiti? Mislim da je jako naporno i mojim kolegama, a i roditeljima. I škole ističu kako ne bi trebalo biti problema i kako čine sve što je u njihovoj moći da zaokupe djecu kao da i jesu u školskim klupama. Sad traje kao i u razredu i kad su u učionicama i izrađuju sve na satu, tako da što manje roditelji se moraju oko njih baviti. Učenici nisu uskraćeni samo za odlazak u školu, već možda i za zaštitu, ističe klinički psiholog. S druge strane, oni ako su doma i ako se bilo što događa u obitelji što bi zahtijevalo da netko u školi od stručnjaka vidi, da reagira, da bi zaštitili to dijete,
i to im je uskraćeno. Treba poštovati epidemiološke mjere, no u obzir treba uzeti i štetu koja iz tog poštivanja nastaje. Iz sporta. U vremenu pandemije vaterpolo je sport s daleko najizazovnijim kalendarom natjecanja. Tako nakon 8 utakmica reprezentacije u Rotterdamu slijede klubske obaveze. Za jugaše to znači 4 izazovne utakmice u Ligi prvaka. Kako se u ovim okolnostima pripremiti i trenirati, doznao je naravno naš Rafael Barkiđija. Pune ruke posla za stratega dubrovačkog Juga. Valja posložiti i rekuperati momčad u oči 4 zahtjevna susreta u Ligi prvaka, a sve to nakon 8 reprezentativnih utakmica u Rotterdamu i neviđene drame peteraca protiv Rusije za plasman na olimpijske igre. Nije krenulo dobro za nas nikako, mislim, pred Crne Gore smo falili odmah na početku 2 peterca i praktički je to bilo teško više i za izvuć. A sa Rusima eto, nismo imali sreće, Luka je pogodio prečku i onda eto, trener je dao meni šansu, mislim, uspio sam izvući, Bogu hvala, pucao je gdje sam jak odlučio se baciti i na kraju smo uspjeli izvući tu utakmicu. Iz Rotterdama su se vratili Popadić, Fatović, Lončar i Garcia, ali i Merkulov kao ruski reprezentativac, a obveze s američkom reprezentacijom imao je i Alekso Bert. Sličan tempo bit će od ponedjeljka. Jugoši će drugi turnir Lige prvaka otvoriti susretom protiv Ortiđe. Slijede srazovi s Prorekom, Špandauom i Marsejom. Jugoši su prvi turnir odradili 100%-nim učinkom kao i Proreko. Slijede ih na tablici grupe A, Olimpijakos i Ortiđa. U grupi B 100%-na je Barceloneta, a slijede Ferencvaroš i Breša. 4 najbolja iz obje grupe igraće Final 8. Bili smo dobri u 12. mjesecu kad je bila ta Liga prvaka. Bili smo dobri, dosta dobri kad smo imali onaj derbi s Mladosti ovdje u 12. mjesecu, međutim u prvom mjesecu mi nismo bili dobri, nismo bili na nivou. Sad bi morali biti bolji ukoliko želimo izvući jednu pobjedu na ovom turniru. Sa 3 dana treninga ćemo otići u Italiju i morat ćemo naći formu čim prije. Vidit ćemo kakva je situacija s ozljedama. Alex Papanastasio je prijavio ozljedu lakta i vidit ćemo koliko je ona ozbiljna ili nije. Ostali su za sada okay. No generalni problem vaterpola u dobu pandemije je prezgusnut raspored svih natjecanja, kako klubskih, tako i onih reprezentativnih. Stvar pogoršavaju i korona protokoli, a sve se to dobro vidjelo u rotterdamskom primjeru. Provedeš, mislim, praktički cijeli dan u sobi, samo čekaš da pođeš na utakmicu, vratiš se s utakmice i opet stojiš zatvoren u sobi, što je za glavu bilo dosta teško izdržat. Nije ni malo prvenstveno zdravo, a nema veze, mi ćemo da sve od sebe i nastavljamo, mislim, moramo se prilagoditi, svima je tako da jednostavno nemamo izbora. No to je samo jedan od problema vaterpola kao sporta, a oni se očituju od nacionalnih pa sve do europskih razina upravljanja. Servisne informacije kao i svaki dan donosi Libertas Info. Svi koji se do sad nisu prijavili za cijepljenje protiv koronavirusa svojim liječnicima obiteljske medicine mogu to učiniti putem digitalne platforme. Na stranici je objašnjenje o tome tko se treba cijepiti, što s onima koji su preboljeli COVID-19 te potrebni podaci koji treba unijeti u prijavu za cijepljenje. Više informacija možete pronaći na Libero portalu. Caritas Dubrovačke biskupije pokrenuo je i ove godine korizmenu akciju Dodaju košaricu u suradnji s trgovačkim lancima i trgovinama na području Dubrovnika, Župe Dubrovačke, Konavala i Otoka Mljeta. Tijekom korizme svi koji žele pomoći potrebitima moći će na navedenim područjima tijekom kupovine namirnica odvojiti proizvode koje žele darovati u posebno označene košare, koje će kasnije volonteri i djelatnici Caritasa pokupiti te će prikupljeno biti podijeljeno korisnicima pomoći Caritasa u obliku obiteljskih paketa. O kojim dubrovačkim lancima je riječ, možete pogledati na stranicama Dubrovačke biskupije. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Poznato je kada će stići povrat poreza, ranije nego lani. Sve detalje donose Poslovne minute. Povrat poreza na dohodak očekuje se u lipnju, a oko 240 000 mladih dobit će u prosjeku 3000 kuna.
Ponedjeljak, 1. ožujka, zadnji je dan do kojega građani obveznici poreza na dohodak moraju predati godišnju poreznu prijavu za 2020. godinu. Ta se obveza, takozvani redovni postupak, odnosi na osobe koje ostvaruju dohodak od samostalne djelatnosti na temelju poslovnih knjiga, kao što su obrtnici, slobodne profesije i sve druge kategorije u djelatnosti poljoprivrede i šumarstva, koji su samostalno u poslovnim vodama. Građani koji su u radnom odnosu ili ostvaruju neki drugi dohodak u zemlji nemaju obavezu podnošenja poreznih prijava, ali i te kategorije imaju pravo na povrat poreza ako se pokaže da su platili više nego što su trebali. Porezna uprava već nekoliko godina po službenoj dužnosti češlja dohotke građana i u posebnom postupku utvrđuje imaju li pravo na povrat ili eventualno doplatu poreza. Svoju ulogu u borbi protiv koronavirusa imaju i digitalne aplikacije. Koliko su pametni telefoni bili učinkoviti u pronalaženju kontakata zaraženih, doznajte u Libertas hashtagu. Od početka pandemije COVID-19 u brojnim su zemljama pokrenute digitalne aplikacije koje pokušavaju identificirati ljude izložene koronavirusu i zaustaviti njegov daljni prijenos. Pronaći dokaze da ove aplikacije za traženje kontakata doista rade svoj posao nije lako, jer većina ih prikuplja ograničene podatke kako bi zaštitila privatnost korisnika. Najnovije studije nude sve više dokaza da aplikacije mogu pomoći u prevenciji infekcija i da su dragocjen alat za javno zdravstvo. Aplikacije za traženje kontakata instalirane su na pametnim telefonima, a mnoge uključuju sustav Google ili Apple Exposure Notification. Ovaj sustav koristi Bluetooth signal telefona kako bi otkrio kada su dva korisnika aplikacije blizu. Obično to znači da se nalaze unutar 2 metra jedan od drugog više od 15 minuta. Ovaj sustav spriječava zdravstvene vlasti da prikupljaju osobne podatke o korisnicima aplikacije ili njihovim uređajima. No to nije slučaj na svim aplikacijama za traženje kontakata. Singapursku aplikaciju Trace Together kritizirali su jer bi prikupljene podatke policija mogla koristiti u kaznenim istragama. Slična aplikacija pokazala se uspješnom i u Engleskoj u Walesu, koja prosječno 4,4 obavijesti o izloženosti korisnika. Ručnim traženjem kontakata prijavljivano je prosječno 1,8 kontakata. Jutros nas je dočekalo više zanimljivih prirodnih pojava. Tako je u gradskom portu dobro sekalo, ulice su bile mokre od silne vlage, a vidljivost na moru bila je slaba zbog sumaglice koja se spustila na pučini. I dalje će nam biti sunčano, dobre vijesti donosi vremenska prognoza. Do kraja dana sunčano, vjetar većinom slab jugozapadni, najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 18 i 23 Celzijeva stupnja, ponegdje još i viša. Gorica 15 Celzijevi stupnjeva, Cavtat 17, Gruda 16, Župa 17, Mokošica, Gruž, Lapad 19 Celzijevi stupnjeva. Metković 20, Vit 22, Ploče 19, Lastovo 14, Mljet 13, Vela Luka te Korčula 16 Celzijevi stupnjeva. Sutra pretežno sunčano. Ujutro i dio prijepodneva mjestimice moguća magla i niski oblaci. Vjetar slab, na Jadranu do umjeren sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 6 do 11 Celzijevih stupnjeva, a najviša dnevna uglavnom između 16 i 21 Celzijev stupanj. U subotu nastavak sunčanog vremena puhaće lagani sjeverozapadni vjetar, temperatura zraka od 10 do 19 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će na području Hrvatske biti povoljne. Danju će u sunčano vrijeme i visoke temperature zraka za ovaj dio godine mnogima odgovarati boravak na otvorenom. Ipak, savjetujemo izbjegavanje suvišnih napora koji mogu predstavljati stres za organizam i doprinijeti umoru. Za očuvanje riječne kornjače, koja živi još samo na području Stona, Dubrovačkog primorja i Konavala, iz EU je odobreno 1,9 milijuna eura. Mija Josipović. Bioraznolikost je iznimno važna za prirodu i njenu održivost, a rijetke vrste životinja važno je pravilno očuvati i zaštititi. Javna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode naše županije pokrenula je projekt s ciljem očuvanja riječnih kornjača. Tak samoga projekta očekuje se 1. listopada ove godine. Sveukupna vrijednost samog projekta je nešto više od 1.900.000 eura. Ovu vrstu moguće je naći na području naše županije, točnije na području Konavolskog polja, u Lokvama, u Majkovima, a najugroženije su pak na području Stonskog polja. U tom cilju u Zagrebu će se raditi reprodukcijski
centar u kojem će se znači razmnožavati male jedinke ove riječne kornjače i one će se vraćati u svoje stanište. Ekološke prijetnje velik su problem za opstanak ove vrste, počevši od zanemarivanja područja gdje se one nalaze pa do korištenja pesticida. Jedne od najvećih prijetnji je degradacija staništa u kojim ona živi, a one se znači ogledaju u nestajanju vodenih tijela, odnosno napuštanjem stočarstva dolazi do napuštanja redovnog održavanja, znači lokvi u kojim one žive, a također nesustavnim upravljanjem sa kanalima dolazi do njihovog znači zarastanja, a posljedično do zamuljenja i nestajanja vodenih tijela. Također jedna od prijetnji su i vrše koje se nekontrolirano bacaju u pojedine kanale. I običan čovjek može pomoći u očuvanju riječnih kornjača. Iz javne ustanove ističu kako se obrada poljoprivrednih površina ne bi trebala odvijati od lipnja do rujna, kada je vrijeme polaganja jajašaca. Također, u okviru ovog projekta Life for Maluremis osmišljeni su i volonterski programi. Mi ćemo imati znači javni poziv za sve zainteresirane građane da se uključe u volontiranje, odnosno u postupke nekih akcija jačišćenja znači staništa. S obzirom na sve veću zagađenost i nemar prema prirodi, iz javne ustanove savjetuju veću osviještenost i brigu građana, ne samo prema ugroženim vrstama, već prema sveukupnoj flori i fauni. Došli smo do kraja vijesti Libertas televizije. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.